jest grad Zagreb se ne može usporediti apsolutno ni sa jednim gradom u Hrvatskoj što se tiče veličine i kompleksnosti ovakve reforme kakva traži promjena modela odvoza otpada i naplate odvoza otpada. Naime, grad Zagreb ima čak 12.000 više stambenih zgrada. Znači, to je neusporediva brojka sa bilo kojim drugim gradom u Hrvatskoj. Neki gradovi imaju toliko stanovnika koliko mi imamo više stambenih zgrada. Tako da, jasno je da ono što funkcionira u Zagrebu ne funkcionira u drugim gradovima Hrvatske, ili ono što u drugim gradovima Hrvatske koji su manji ne može funkcionirati u Zagrebu. Ono što je ključno je da je Zagreb plaćao nekakvih 10 milijuna kuna godišnje penala zato što ne odvajamo dovoljno otpada. Tih 10 milijuna kuna je moglo otići u nove kamione i u sustav odvoza otpada, ali odlazilo je kao kazna jer je grad Zagreb u odnosu na primjerice Osijek i druge gradove veće puno gori u odvajanju otpada. Naravno, ima i Split koji gori još i od Zagreba, ali mi se hoćemo gledati prema onima koji su najbolji u Hrvatskoj jer je Zagreb glavni grad. Mi moramo biti predvodnici u postotku odvajanja otpada, a mi smo bili među najgorima, ajmo to tako reći. U obiteljskim kućama na jedno tjedno, kako bi oslobodili kamione za češći odvoz plastike i papira. Sada je on interventni, idemo prema tome da on bude službeno jednom tjedno za više stambene zgrade u Zagrebu, tako da se ne dešava situacija koja se sada često dešava, da se žute vrećice plastike i metalne ambalaže odlažu bilo kad, u bilo koje vrijeme ispred ulaza više stambene zgrade, što nikako ne može biti održiv model. Tako da u tom smislu prvi cilj oko ogromnog povećanja odvajanja otpada je postignut, međutim jasno nam je da ima još puno rada na sustavu kako bi se on korigirao, kako bi bio adekvatan i kako bi kvalitetna usluga bila za sve građane u cijelom Zagrebu. Jasno je da ta sad usluga funkcionira u centru grada, međutim i takako nam je jasno da je moramo unaprijediti u cijelom Zagrebu, znači u ostalim dijelovima grada.